Hvala Bogu, osjećaj nevjerovatan. Ma ne opisimo što da kažem, ne opisimo. Slavit ću cijelu večer, danas, sutra, do Božića i do Nove godine. Ma fenomenalan, bili smo cijelo prvenstvo dobri. Možda bismo sanjali finale, ali i ovo je ponosno i svaka nam čast. Osjećaj je predivan, trebali smo u finale, ali ovo treće mjesto je savršeno. Ovdje je predivna atmosfera, ja sam izgubila glas, ali nema veze. Zaslužili smo ovu broncu skroz. Diješ, Perišić bio tamo, Ende Siri prvi na lopti i Elja Mutio išao popravi, pa Grom griješi Perišić u sredinu, probacije neke svoje daje za Oršića, Oršić! Pa ponosna sam, iskreno dečki su bili savršeni, ono, stvarno su se borili, vidjelo se da su ono na terenu baš dali sve od sebe. Neopisivo, hvala svima, ponesli smo do neba, hvala vam, ovo je Hrvatska, ovo je za sve nas, za banitelje. Hrvatska je prva svijeta, neka samo suze rode, mi imamo šampione.